Pitajte bilo koga što je Božić i dobit ćete odgovor. Svi znaju za Božić. Isto vrijedi i za Uskrs, popularni proljetni blagdan. Čak je i predsjednik SAD-a svake godine domaćin motanja uskršnjih jaja na travnjaku Bijele kuće. Što je s mračnim i zlokobnim obilježavanjem Noći vještica? Taj je blagdan i svjetski poznat, iako slavi zle i demonske duhove. Ali pitajte prosječnu osobu na ulici o blagdanu sjenica i dobit ćete zbunjene poglede. Većina, osim ako nisu Židovi, neće ni imati pojma o čemu govorite. Pa ipak, blagdan sjenica ne slave samo Židovi. Sve veći broj kršćana svake godine održava ovaj godišnji jesenski festival. Zašto drže ove blagdane? Možda je vrijeme da odlijepimo pokrov prijevare koji pokriva blagdan sjenica. Otkrijmo istinu o ovom važnom blagdanskom vremenu opisanom u Bibliji. Pa što je uopće blagdan sjenica? A zašto bi vas bilo briga? Odgovorit ću na ova pitanja za nekoliko trenutaka. Obavezno se pripremite zatražiti svoj besplatni vodič za učenje koji se nudi danas, Božji glavni plan svetog dana. Dakle, što je blagdan sjenica? Na to ćemo odgovoriti danas na Tomorrow's World. Odmah se vraćam. Dobrodošli u Tomorrow's World, gdje vam pomažemo da shvatite svoj svijet kroz stranice Biblije. Većina ljudi danas slavi tradicionalne praznike Božić, Uskrs i Noć vještica. Čak i ako ljudi nisu religiozni, oni to mogu vidjeti kao vrijeme za okupljanje s prijateljima i obitelji. Ali ako ih pitate što je blagdan sjenica, vjerojatno bi bili zbunjeni. Ako su uopće čuli za to, mogli bi pomisliti da je to jedan od onih starih židovskih svetih dana koje je Krist uklonio na križu. Ali je li? Istina je da Biblija otkriva svete dane koje je Bog ustanovio za svoj narod. I da, nalaze se u Starom zavjetu. Ali moglo bi biti iznenađenje da se nalaze i u Novom zavjetu. A novozavjetni su kršćani razumjeli i promatrali ove dane. Prođimo kroz kratak pregled biblijskih svetih dana. Prvo dolazi kršćanska paša. Javlja se u proljeće, obično početkom travnja. Paša nas podsjeća da je Isus ispunio ulogu jaganjca Božjeg zaklanog za naše grijehe. Zato je paša važna za kršćane. Kao što je Pavao rekao u prvoj poslanici Korinčanima, 5. poglavlju i 7. stihu, jer zaista je Krist, naša paša, žrtvovan za nas. Drugim riječima, kršćanska paša ključni je prvi korak u Božjem planu u donošenju otkupljenja grešnom čovječanstvu. Drugi od godišnjih blagdana je blagdan beskvasnih kruhova. Kršćane Novog Zavjeta ovi dani uče da se moramo mijenjati i rasti. Kristova žrtva nas oslobađa, ali ne možemo nastaviti u grijehu. Moramo se oduprijeti grijehu i uz Božju pomoć naučiti novi način života. Kao što Pavao također kaže u 1. Korinčanima 5. i 8. stih, zato svetkujmo ne u starome kvascu, ni u kvascu zloće i pakosti, nego u beskvasnom kruhu čistoće i istine. Treći sveti dan u Božjem kalendaru je blagdan prvih plodova. U doba Novog Zavjeta zvao se Duhovi, što znači pedesetnica. Nazvan je pedesetnica, jer se točan datum ovog svetog dana izračunavao računajući 50 dana od početne točke subote u sezoni blagdana beskvasnih kruhova. Duhovi su se događali sredinom ili krajem svibnja. U Svetoj zemlji to je bilo vrijeme početka žetve pšenice. Za kršćane u Novom Zavjetu, pedesetnica je bio dan u 31. poslije Krista, kada se Duh Sveti izlio na ranu crkvu. I to se nalazi u 2. poglavlju i 1. stihu dijela apostolskih. Kad je u potpunosti došao dan pedesetnice, svi su bili jednodušno na jednom mjestu. I iznenada dođe šum s neba, kao juriš snažnog vjetra i ispuni svu kuću u kojoj su sjedili. Ono što učimo iz ovog blagdana jest da Bog danas ne poziva sve. Samo mala skupina prvina, rana berba. Ostali će svoju priliku dobiti kasnije. Sljedeći sveti dan ili blagdan naziva se blagdan truba. Blagdan truba obično se događa sredinom ili krajem rujna prema rimskom kalendaru i proročanski predstavlja trijumfalni povratak Isusa Krista. On će drugi put doći na zemlju. Samo ovaj put on će doći u moći i slavi. Saznajte više o tome na našoj web stranici tomorrowsworld.org. Samo pogledajte televizijski prijenos. Što je praznik truba?
Nakon blagdana truba dolazi dan pomirenja. Dan pomirenja se također događa u jesen. Predstavlja izvor grijeha, đavla, koji je odveden i čovječanstvo postaje jedno s Bogom. Novozavjetni su kršćani još uvijek visoko cijenili dan pomirenja, kao što nalazimo u 27. poglavlju Djela apostolskih. U ovom odlomku Luka je detaljno opisao putovanja Pavla i njegovih suputnika dok su plovili Sredozemnim morem. Pročitat ćemo to u novoj međunarodnoj verziji. S mukom smo se kretali duž obale i došli do mjesta zvanog Dobra pristaništa u blizini grada Lisaja. Mnogo je vremena bilo izgubljeno, a plovidba je već postala opasna, jer je do sada bio poslije dana pomirenja. Kako da ovo razumijemo? Pa, kao što je već spomenuto, dan pomirenja obično se održavao krajem rujna ili čak početkom listopada, a to doba godine je olujno godišnje doba za plovidbu Mediteranom. Ali pisac Luka koristio je dan pomirenja kao oznaku vremena s kojim bi njegova publika, čak i nežidovski kršćani, bila upoznata. Zašto bi ih bilo briga za dan pomirenja, osim ako ga zapravo nisu slavili godinama nakon što je crkva utemeljena 31. godine naše ere? Sljedeći biblijski blagdan je onaj o kojem danas raspravljamo, blagdan Sjenica. Ukratko, blagdan Sjenica je razdoblje od 7 dana nakon dana pomirenja koje nagovještava 1000 godina mira, blagostanja i obilja na zemlji. Ovo je još u budućnosti, ali uskoro dolazi. Isus Krist će osobno vladati na zemlji, a cijelo čovječanstvo, oni koji su preživjeli veliku nevolju i dan Gospodnji, uživat će u blagodatima i blagoslovima života pod vladavinom Isusa Krista. Dotaknut ćemo se ovog svetog dana u našem sljedećem segmentu. To nas dovodi do zadnjeg dana Božjih biblijskih svetih dana. Ovo se zove posljednji veliki dan. Slijedi nakon blagdana Sjenica i predstavlja vrijeme općeg uskrsnuća. Ovo je vrijeme kada će velike mase nespašenih milijardi, koji nikada nisu imali istinsku priliku za spasenje, biti podignute u život i ponuditi im tu priliku. Ovaj dan je za njih. Prošlo je 1000 godina milenija. Njihovo razumijevanje će biti otvoreno, Božji duh će im biti dostupan i bit će im ponuđen vječni život. Dakle, to je kratak pregled 7 godišnjih svetih dana kako je navedeno u vašoj Bibliji. To nisu sveti dani Židova. Oni nisu posebni samo za Izraelce i ne podučava ih samo Stari Zavjet. Ovo su novozavjetni sveti dani koji imaju snažno značenje za današnje kršćane. Ali što je s našim izvornim pitanjem? Što je upravo blagdan Sjenica? Prvo, ispitajmo riječ tabernakul. Riječ tabernakul znači samo šator. Knjiga Izlaska spominje da je Mojsije sagradio svetohranište ili šator u pustinji da bude mjesto štovanja pravog Boga. Kao šator, to je bio samo privremeni stan. To nije bila stalna kuća ili hram koji je kasnije sagradio Salomon u Jeruzalemu. Da bismo razumjeli značaj šatora ili sjenica, moramo se vratiti na naciju Izrael koja je izašla iz Egipta. Nakon što su patili pod represivnom vlašću egipatskih upravitelja, Bog ih je oslobodio oko godine Gospodnje. I napustili su Egipat i krenuli prema obećanoj zemlji, ali putem su boravili u šatorima dok su putovali kroz pustu pustinju. Usporedite ovo s našim životom danas. Živimo privremeno ljudsko postojanje. Mi smo samo stranci i hodočasnici na zemlji, kao što Petar piše u 2. poglavlju 1. Petrove. Tražimo bolju buduću egzistenciju u Božjem kraljevstvu, kao što su djeca Izraela tražila obećanu zemlju. Zapravo, apostol Petar koristio je analogiju sa šatorima u opisivanju vlastitog života. Obratite pozornost na 1. poglavlje 2. Petrove i 12. stih. Sve dok sam u ovom šatoru, da vas potaknem podsjećanjem, znajući da uskoro moram odložiti svoj šator, kao što mi je pokazao Gospodin naš Isus Krist. Petar je svoje fizičko tijelo usporedio sa šatorom, dobrim za privremeno sklonište od kiše, vjetra i životnih oluja, ali na kraju se istroši.
Bog želi da naučimo i shvatimo da je naš život samo kratko putovanje i da dolazi nešto bolje. Zašto je to važno? Pa, svi mi imamo kušnje i borbe u ovom životu. Svi imamo bol, ali dolazi bolji svijet. I iskreno, kada dođe Božje kraljevstvo, Krist neće vladati gore na nebu, već upravo ovdje, na ovoj nemirnoj zemlji. Ovdje se treba dogoditi iscijeljenje i utjeha. Ovo je mjesto gdje nasilje, ratovanje i mržnja moraju prestati. I tu će moralna zbunjenost ustupiti mjesto istinskom razumijevanju ispravnog načina življenja. Drugim riječima, nemojte se obeshrabriti kada vidite da se loše stvari događaju. Blagdan Sjenica nas uči da je ovaj fizički život privremen i uči nas da će doći vrijeme kada će Krist vladati ovom zemljom kako bi svima donio mir i blagostanje. Postoje mnoga proročanstva koja to detaljno govore. Pročitajmo u Izaiji 2. poglavlje i 2. stih. Sada će se dogoditi u posljednjim danima da će planina doma Gospodnjega biti postavljena na vrh planina i uzdignuta iznad brda. Kada čitate o planinama u Bibliji, ona simbolično govori o vladama. Dakle, ovo proročanstvo kaže da će u budućnosti Božja vlada biti postavljena na zemlji da vlada nad svim drugim vladama. To se još nije dogodilo, još će doći. Vraćamo se na Izaiju, 2. poglavlje. Mnogi će ljudi doći i reći, dođite, popnimo se na goru Gospodnju, u dom Boga Jakovljeva. On će nas poučiti svojim putovima, a mi ćemo hoditi njegovim stazama, jer će iz Siona izaći zakon i riječ Gospodnja iz Jeruzalema. On će suditi među narodima i ukoriti mnoge ljude. Oni će svoje mačeve iskovati na raonike i svoja koplja na kuke. Narodi neće dizati mač na narod, niti će se više učiti ratu. Vidite li da se ovo događa danas? Naravno da nije. Danas u svakom kutku ove kugle zemaljske naša braća i sestre vape za boljim svijetom. U Europi i Africi, Aziji i na Bliskom istoku, Južnoj Americi, Sjevernoj Americi, Karibima vidimo korupciju, ratove, siromaštvo i nasilje u velikim razmjerima. Srceparajuće je. Ovaj svijet se bliži kraju. Isus Krist će osobno zaustaviti mržnju i bijes i krvoproliće. Obratite pozornost na 11. poglavlje Izaije i 1. stih. Iz stabla Jišajeva izići će štap. Jišaj je bio Davidov otac. O Mesiji se govori kao o sinu Davidovu. Dakle, ovo se odnosi na Isusa Krista. I grana će mu izrasti iz korijena. Duh će Gospodnji počivati na njemu, duh mudrosti i razuma, duh savjeta i snage, duh znanja i straha Gospodnjeg. Ovo je način na koji će Isus Krist vladati kada se vrati pravednošću, pravdom i duhovnim uvidom koji nam je teško dokučiti u ovom svijetu. Nastavlja se u 3. stihu. Neće suditi po vidu svojih očiju, niti odlučivati po sluhu svojih ušiju, ali po pravdi će suditi siromasima i pravedno odlučiti za krotke na zemlji. Udarit će zemlju štapom usta svojih, dahom usana svojih ubit će bezbožnika. Pravda će mu biti pojas na bokovima, a vjernost pojas na boku njegovu. Obratite pozornost na ovu sažetu izjavu u stihu 9. Oni neće nauditi niti uništiti na svoj mojoj svetoj gori, jer zemlja će biti puna spoznaje Gospodnje kao što vode pokrivaju more. Sada se zapitajte ovo. Je li zemlja danas puna spoznaje Gospodnje kao što vode prekrivaju more? Svaka razumna i razložna osoba morala bi reći nema šanse. Ovim svijetom ne upravlja ova knjiga. Ali to će se dramatično promijeniti. Svatko će naučiti Božji put, a Isus Krist će osobno biti na ovoj zemlji da se pobrine da se to dogodi. Poanta je da je blagdan Sjenica otkriven u Bibliji, koji se održava u jesen svake godine, razdoblje od 7 dana koje simbolizira 1000-ljetnu vladavinu Isusa Krista. I to je dobra vijest. A to 1000-ljetno razdoblje je pred vratima. Mir i obilje zamijenit će današnje nasilje i ugnjetavanje. Pa idemo korak dalje. Kakve to veze ima s tobom? Trebaju li kršćani svetkovati blagdan Sjenica? Da bismo odgovorili na to pitanje, pogledajmo što je Bog rekao drevnim Izraelcima o blagdanu Sjenica. Nalazimo ga u ponovljenom zakonu,
14. poglavlje i 23. stih. I blagovat ćeš pred Gospodinom, Bogom svojim, na mjestu koje on odabere da mu ime prebiva, da se naučiš uvijek bojati Gospodina, Boga svojega. Idi na mjesto koje odabere Gospodin, Bog tvoj, i taj novac potroši za što god ti srce poželi, za volove ili ovce, za vino ili slično piće, za što ti srce poželi. Ondje ćeš blagovati pred Jahvom, Bogom svojim, i veselit ćeš se ti i kuća tvoja. Ovo opisuje blagdan sjenica. Blagdan sjenica održava se u jesen. I u drevnom Izraelu, u poljoprivrednom društvu, ljudi su bili blisko povezani sa zemljom. Kad je završilo vrijeme ljetne vegetacije, slavili su obilnu žetvu u znak zahvalnosti Bogu. Ironično je da neki Božju svetkovinu pogrešno prikazuju kao težak teret. Za one koji tako misle, možda nisu nikada zapravo pročitali kakve su to gozbe bile. Tko ne bi želio proslaviti obilnu žetvu uz obilje hrane i svečanosti? I to punih 7 dana. Zvuči kao divno vrijeme. Ako je to teret, računajte na mene. Štoviše, blagdan sjenica nije bio samo zabava. Bilo je to slavlje s pozadinom slavljenja Boga i zahvaljivanja za njegov prekrasan način života. A radilo se o obvezi da ga naučimo poštovati i držati ga u strahopoštovanju zbog njegovog veličanstva i moći, njegove ljubavi i njegove milosti. Blagdan sjenica također je bio nagovještaj nadolazeće vladavine Isusa Krista na zemlji. Pa kakve to veze ima s današnjim kršćanima? Knjiga Otkrivenja pruža fascinantan uvid u razdoblje od 1000 godina nakon Kristova povratka. Obratite pažnju na ono što piše u 20. poglavlju i 4. stihu Otkrivenja. I vidjeh prijestolja i oni sjede na njima i sud im je povjeren. I živjeli su i kraljevali s Kristom 1000 godina. Ovo je jedan od najjednostavnijih odlomaka u Bibliji o budućem tisućljeću. Bit će to 1000 godina Kristove vladavine na zemlji. Ali kao što smo upravo pročitali, proslavljeni sveci će vladati s njim. Zašto o tome ne čujete u većini crkava? Uostalom, to je bilo vjerovanje prvih kršćana. Eminentni engleski učenjak i povjesničar Edward Gibbon napisao je Povijest propasti i pada Rimskog carstva 1789. U njemu je raspravljao o tome kako je prva crkva gledala na doktrinu tisućljetne Kristove vladavine. Drevna i popularna doktrina tisućljeća bila je blisko povezana s drugim Kristovim dolaskom. Kako su dijela stvaranja bila dovršena za 6 dana, njihovo trajanje u sadašnjem stanju, prema predaji koja se pripisuje proroku Iliji, bilo je određeno na 6000 godina. Po istoj analogiji, zaključeno je da će ovo dugo razdoblje rada i svađe, koje je sada već gotovo isteklo, biti naslijeđeno radosnom subotom od 1000 godina. I da će Krist s pobjedonosnom družinom svetaca i izabranih koji su izbjegli smrt ili koji su čudesno oživjeli, vladati na zemlji do vremena određenog za posljednje i opće uskrsnuće. To je upravo ono što smo čitali u svetim spisima. Proročanstva Izaije i Miheja te Otkrivenje govore o nadolazećoj tisućljetnoj vladavini Mesije. Ali opet, zašto većina crkava ne govori o ovome? Pustimo gospodina Gibbona da nam sam objasni. Čini se da je to bio vladajući osjećaj ortodoksnih vjernika i čini se da je tako dobro prilagođen željama i strepnjama čovječanstva da je morao u značajnoj mjeri pridonijeti napretku kršćanske vjere. Ali kad je gradnja crkve bila gotovo dovršena, privremeni potporanji je odložen. Doktrina o Kristovoj vladavini na zemlji isprva je tretirana kao duboka alegorija, postupno je smatrana sumnjivim i beskorisnim mišljenjem, a na kraju je odbačena kao apsurdna izmišljotina hereze i fanatizma. Drugim riječima, rani kršćani vjerovali su u nadolazeću tisućljetnu Kristovu vladavinu i to je bio temeljni dio njihova vjerovanja. Dalo im je nadu za budućnost, ali negdje usput ljudima je rečeno da je kraljevstvo u njihovim srcima. Rečeno im je da je kraljevstvo sama crkva. S vremenom je istina o Kristovoj tisućljetnoj vladavini izgubljena za mnoge,
ali ne sve. Danas još uvijek ima kršćana koji drže ove dane. Još uvijek postoje kršćani koji cijene ono što je izvorna crkva naučavala i željno očekuju Kristov trijumfalni povratak i njegovu vladavinu na zemlji. Uostalom, čuvao ju je i sam Isus Krist. To je objašnjeno u Ivanovu poglavlju 7, stih 10. Ako slijedimo Kristove stope, ne bismo li trebali hodati kao što je on hodao? I ne samo to, kada se Isus vrati na ovu zemlju, ljudi diljem svijeta će slaviti blagdane. To se nalazi u 14. poglavlju Zaharije i 16. stihu. I dogodit će se da će svi koji preostanu od svih naroda koji su došli na Jeruzalem ići iz godine u godinu da se klanjaju kralju, Gospodu nad vojskama i da svetkuju blagdan sjenica. Ovo proročanstvo slijedi nakon velike nevolje i dana Gospodnjeg i kaže da će svi oni koji su se borili protiv samog Isusa Krista slaviti ovaj blagdan. Zamislite samo to, muslimani, hindusi, budisti, šintoisti, agnostici, ateisti i da, svi koji sebe nazivaju kršćanima, svi će se držati ovih dana. Ali što se događa ako se neki narodi odupru? Pa, čitajmo Zaharijino 14. poglavlje i 17. stih. I dogodit će se da koji od rodova zemaljskih ne uzađu u Jeruzalem da se poklone kralju, Gospodu nad vojskama, na njih neće biti kiše. Ako egipatska obitelj ne dođe gore i ne uđe, neće imati vladavine. Oni će primiti kugu kojom Gospodin udara narode koji ne dolaze slaviti blagdan sjenica. Bog zna da su njegovi zakoni toliko važni da ne može samo pozvati narode svijeta da drže blagdan. On ih mora napraviti za njihovo dobro. A kada konačno zadrže ove dane, počet će osjećati duboko zadovoljstvo živeći na Božji način i blagoslovi od hodanja njegovim stazama. Dakle, što je blagdan sjenica? Godišnja je sezona svetih dana koju je Bog ustanovio kako bismo vi i ja mogli razumjeti koliko je duboko zahvalan njegov način života. I tako možemo vidjeti da postoji velika nada za budućnost. To nije samo teoretski problem. Riječ je o poslušnosti Bogu, promatranju njegovih dana i doživljavanju načina života koji on namjerava za cijelo čovječanstvo. Hej svima, hvala na gledanju. Nadamo se da ste uživali u ovom videu. Mi ovdje u Tomorrow's World želimo vam pomoći da shvatite ovaj svijet kroz stranice vaše Biblije. Dakle, ako vam je bilo od pomoći i želite saznati više, svakako nabavite svoj besplatni primjerak našeg vodiča za učenje, Božjeg glavnog plana svetih dana. Samo kliknite vezu u opisu ili naručite online na tvtv.org/plan. Poslat će vam se potpuno besplatno. I ne zaboravite lajkati i pretplatiti se na naš kanal kako ne biste propustili još jedan video. Vidimo se sljedeći put.